Dobar dan svim Osječankama i Osječanima. S obzirom na brojne upite u proteklih 24 sata, odlučili smo se danas još jednom očitovati i pojasniti svim našim sugrađanima one mjere koje su trenutno na stazi, a odnose se na odluku Nacionalnog stožera civilne zaštite Republike Hrvatske o zabrani napuštanja mjesta prebivališta. Sukladno odluci postoje određeni izuzeci koji su definirani točkom 2 odluke o zabrani napuštanja prebivališta, a Gradski stožer civilne zaštite grada Osijeka nadležan je za izdavanje propusnica samo po točkom 2e, koja se odnosi isključivo na obveze iz problema vezanih uz vitalne obiteljskih razloga poput pružanja skrbi djeci i starijim osobama, ali isto tako zbog nabavke kupnje hrane, odnosno osnovnih potrepština koje su nam svima potrebne. Navedeni zahtjev, odnosno za izdavanje propusnice, isključivo se upućuje sukladno svim traženim podacima preko adrese na mail koji je također objavljen na stranicama grada Osijeka. Ono što je tu bitno naglasiti da ostale iznimke od navedene odluke izdaju ili liječnici obiteljske medicine ili pravne osobe, odnosno odgovorne osobe u pravnim osobama za koje su to nadležne. Vezano za odluku 2e o nabavci kućnih potrepština i hrane, dodatno će pojasniti direktor tržnice, gospodin Igor Medić. Tržnica jučer tijekom dana objavila popis svojih certificiranih proizvođača poljoprivrednih proizvoda, njih 75. Ta imena i njihove kontakt podatke možete pronaći na našoj web stranici i na našoj Facebook stranici www.trznica.hr. Također smo objavili podatke od 3 portala koja prodaju proizvode koji donose na tržnicu naši certificirani proizvođači. To su www.ecker.hr, www.naruci2go.com i www.ekotržnica.hr. Ono što je bitno za reći da je najbolje za one koji se ne sjećaju točno prezimena onih proizvođača kod kojih su kupovali da odu na www.trznica.hr na interaktivnu kartu, pogledaju gdje se nalazi njihov omiljen proizvođač i onda to upare sa brojem telefona koji je napravljen i onda na taj način se možete najbolje posjetiti od koga ste kupovali proizvode. Hvala. Druga odluka odnosi se na ukidanje javnog prijevoza autobusnog i tramvajskog u svim gradovima u Republici Hrvatskoj od 22.3. odnosno od protekle nedjelje, no mi smo već u nedjelju uputili zahtjev Nacionalnom stožeru, odnosno Stožeru civilne zaštite Republike Hrvatske i dobili suglasnost za organiziranje izvanrednog prijevoza putnika koji se odnosi prvenstveno samo za nužne djelatnosti, znači za djelatnike policije, bolnice, liječnike, medicinske sestre, ali isto tako trgovce i one sve nužne proizvodne djelatnosti. Iznimke osim navedenih djelatnosti su i drugi djelatnici javnih i drugih službi te drugih pravnih osoba koje moraju dostaviti samo popis minimalno onih osoba koje su nužne i imaju radnu obvezu dolaziti na posao. Također više o detaljima operativni i provedbi same ove mjere reći će vam direktor gradskog prijevoza putnika, gospodin Šapina. Dobar dan, pozdravljam sve ispred tvrtke GPP. Evo, kao što je rečeno, mi smo praktički od ponedjeljka uveli vanredne linije. Ukupno prometuje 7 praktički gradskih linija sa 14 vozila. Sve je usmjereno u smislu da ljudi koji imaju radnu obavezu mogu nesmetano doći na radno mjesto. Znači, pokrili smo ujutro dolazak na posao, znači 6-8 sati, isto tako povratak sa radnog mjesta, to je u popodnevnim satima od 4 do 5 i naravno imamo pokrivenu i noćnu smjenu, tu prvenstveno mislimo na odvoz i dovoz radnika sa posla za proizvodne djelatnosti. Ono što bih rekao bitnu stvar što se tiče samog procesa, znači radnici koji imaju radnu obavezu i koji se koriste vozilima javnog gradskog prijevoza, u ovom slučaju autobusa, znači imaju obavezu se pridržavati svih uputa
Nacionalnog stožera civilne zaštite po pitanju dezinfekcije, znači stavili smo dezinfekcijske uređaje na ulazu u vozila. Znači ono što je bitno, oni moraju imati potvrde od svojih poslodavaca koji su zapravo na obrascima civilne zaštite i oni za njih to izdaju. Ono što bih napomenuo, znači oni moraju pri ulasku u vozilo i dalje raditi validaciju svoje butre iz razloga kako bismo zapravo imali konkretnu evidenciju. Što se tiče daljnjeg razvoja i praćenja situacije, pratit ćemo naravno odluke Nacionalnog stožera po pitanju daljnjih postupaka. Ono što bih mogao, što mogu slobodno, odnosno i sada reći, znači prodaja mjesečnih butri i dalje će biti dostupna kako u GPP-u, tako i na svim prodajnim mjestima Tiska. Ono što bih još napomenuo, GPP je, kažem, poduzeo niz organizacijskih operativnih koraka, ali ono što je bitno, molimo vas, sve obavijesti pravovremene i pravovaljane biti će na našim stranicama GPP-a. Tamo ćete uvijek imati ažurirane podatke, upute. Kao što sam rekao, pratimo i razvoj situacije i naravno pridržavat ćemo se svih uputa kako Nacionalnog stožera civilne zaštite, tako naravno i županijskog i gradskog. Evo, toliko za sad. I na kraju još samo nekoliko rečenica da sve upute o kojima smo pričali nalaze se na web stranicama grada Osijeka, tržnice Osijek i GPP-a, a isto tako pozivam sve medije da ukoliko imaju dodatnih pitanja, da pitanja upute kao što je u pozivu pisalo na mail adresu inga.dragusica@osijek.hr i u vrlo kratkom roku ćete dobiti dodatna pojašnjenja. Hvala vam.